Polaganje vijenaca i cvijeća te odavanjem pošte palim borcima Narodno-oslobodilačkog rata i žrtava fašističkog terora obilježen je 7. april, dan oslobođenja Brčkog u Drugom svjetskom ratu. Danas imamo, ja mislim, oko 42 delegacije koji žele da polože vijence ovdje na partizanskom groblju gdje je saranjeno 437 naših boraca ovdje pokraj spomenika Slobode i pored bisti, 17 bisti naših boraca, naših narodnih heroja koji su svoje živote dali za stvaranje Jugoslavije, slobode naših naroda. Borimo se da njegujemo sjećanje ili kulturu sjećanja na naše pretke i smatramo da je to obaveza i prema precima i prema potomcima, jer ljudi koji su pobijeni u tom periodu su umrli jednom, ako ih zaboravimo, umrit će za vijeke vijekova. Antifašizam je opredelenje budućnosti i to je trajni zadatak za sve. Jer kako smo doneli odluku i rekli fašizmu ne, svi narodi su se borili i doneli nam slobodu i dobro je pobedilo zlo. Tako da ćemo stalno negovati i prenijeti na mlade generacije da poštuju i cene svoje pretke i da obeleže taj značajan datum.